Dobrodošli u našu ordinaciju. Ukratko ćemo vam objasniti čemu služi dentalna protetika, odnosno kada je vrijeme za nove keramičke zube. Ako se nakon pregleda koji obuhvaća snimku ortopana, klinički pregled i konzultacije ustanovi da pacijent ima previše oštećene zube ili da mu zubi nedostaju, pristupamo rješavanju problema izradom keramičkih krunica. Svaka krunica se radi po mjeri za svakog pojedinog pacijenta, a osim što uljepšava osmijeh, dentalna protetika nam služi kako bismo vam vratili normalnu funkciju žvakanja, poboljšali izgovor, te kako bismo vam pomogli u očuvanju zdravlja desni i zubnog tkiva. S vrhunskim materijalima i fokusom na vašu dobrobit, naši tretmani su bezbolni, a kvaliteta rada pruža vam dugotrajne rezultate. Postanite i vi naš zadovoljan pacijent i prepustite se stručnom timu koji će vam vratiti osmijeh na lice. Uz nas, vaši zubi mogu biti zdravi, snažni i prirodno lijepi.